Ovih dana osjeća se posebno uzbuđenje u zraku u domu prvašića. Kako i ne bi kada napokon stiže taj veliki dan, polazak u prvi razred. Jednako su ushićeni i roditelji koji će svoje mališane otpratiti u novo poglavlje života. Pri tome postoji i strah od neizvjesnosti, pa valja znati da je priprema pola posla. Potrudite se da u prvim tjednima pomognete djetetu da stvori jednostavnu jutarnju rutinu. Buđenje, kupanje, doručkovanje, pranje zuba i oblačenje. Naravno, prije polaska uvijek valja provjeriti je li školska torba spremna za dan, kako ne bi došlo do iznenađenja. Jako sam uzbuđena radi polaska u školu. Pripremam se tako da si kupujem knjige i kupujem sve potrebne stvari za školu. Jako sam uzbuđena i jako se veselim što će krenuti u prvi razred. Više manje je sve spremno, treba pribaviti još koju bilježnicu i popuniti pernicu. Kupila sam bilježnice, olovke i gumice. Planiram još nabaviti olovke i šiljila. Najviše se veselim predmetu likovni. Ja mislim da će mi biti najteži matematika jer mi ona baš i ne ide dobro. Idem spavati oko 8, a budim se isto negdje oko 8. Par puta sam se već ovako ranije budila, ali mislim kad će krenuti škola da će biti još teže. Pa prvo očekujem da se dobro zabavi, a onda naravno i da nauči sve što treba u prvom razredu.